želim naglasiti da se je obitelj Puljak sa gradonačelnikom kao i svojim službama gospođom Đerek bezobzirno preko novina obračunava sa braniteljskom populacijom i tjera ih iz tih prostora. Naime, bez jednoga dokumenta ili upozorenja ili poziva na sastanak ili razgovora koji je bio normalan, ljudski i prijateljski sa populacijom koja se tu resocijalizira u tim prostorima, koja održava čak edukacije za svoje populaciju branitelja, stradalnika Domovinskog rata, oni su drsko i bezobrazno ih napali uvredljivim riječima i pogledama, što apsolutno ne želimo dopustiti s obzirom da taj prostor je vlasništvo Republike Hrvatske u konačnici dato na upravljanje gradu Splitu. Stoga ćemo dalje preispitati i tražiti od institucija Republike Hrvatske i Ministarstva hrvatskih branitelja kao i Ministarstva imovine da preispita odnose sa gradom Splitom, da li grad Split zapravo upravlja u duhu dobrog gospodara sa tim prostorima, da li su izabrali pravi put kako bi sa udrugama našli zajednički jezik u daljem korištenju i uređenju tih prostora, ili su drsko i bezobrazno samo zbog toga što braniteljsku populaciju ne smatraju svojom, napali ih i žele ih iseliti iz tih prostora. Čini nam se, i meni osobno, kao i mojim pripadnicima HVIDRA-e, ali i drugoj braniteljskoj populaciji, vidjeli smo da je reagirao gospodin Sačić kao i drugi branitelji, da se događa da pravi put je skrenuo u krivu ulicu i nabacao baš branitelje koji se bave stvarno općim društveno korisnim radnjama, a naglasit ću da je ronilački klub HVIDRA-e Split u proteklim godinama napravio 430 akcija čišćenja podmorja koje su isto tako veličali i grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju kao i udrugu HVIDRA koja je od opće koristi bila u interesu našeg mora i Jadrana. Nadam se da će se naći razumno rješenje ili da će institucije preispitati ugovorni odnos sa gradom Splitom.